Postoje te neke rečenice koje se urežu u sjećanja. Jedna od njih je svakako ona koje su nam govorile naše bake. Javi se čim stigneš i nikad ne skreći s puta. Osim ako je u pitanju Istra. Tada svakako skreni. Jama Baredine krški je fenomen, geomorfološki spomenik prirode i prvi speleološki lokalitet Istre uređen za turističku namjenu. Za posjete otvoren od 1995. Čovječje ribice su dakle od uvijek bile ovdje. One su jako posebne zbog toga što na neki način izgledaju kao bebe zmajevi. Imamo bugorodicu, jedan stalagmit koji zbilja pod jednim kutem izgleda kao statua. Pridjevi poput najljepša i najatraktivnija oduvijek se vežu uz ove krajeve. No, osim prirodnih bogatstava, Istra je prepuna i priča iz davnina koje se ovdje ne zaboravljaju. A jedna takva priča dogodila se u Svetvinčentu. Na 26.000 četvornih metara, zahvaljujući drvenom dvorcu, katapultirat ćete se ravno u srednji vijek, prepun mračnih tajni brojnih vještica koje su ovim prostorima vodile glavnu riječ. Bavimo se turizmom već 14 godina, išli smo na drveni dvorac, Svetvinčenta nam je dala povoda. Imamo vrtuljak, drveni, kočiju, imamo naše životinje, magaca Franu. Frane, kreni! Da bi povratak u prošlost bio potpun, jasno je da na red dolazi hrana, jer stanovnici ovih krajeva uživali su u iću i piću od davnina. I doista, ovoj hrvatskoj regiji ukusnih jela i pića definitivno ne nedostaje. Što se najviše jelo? Pa ti pljukanci sa škorupom. I to je bila siromašna hrana. Nama je to danas specijalitet. Čiji se utjecaj najviše osjeti? Talijanski ipak. Istarska gastronomija vjeran je odraz brojnih povijesnih, zemljopisnih i klimatskih značajki ovih prostora. Bavimo se sa poljoprivredom. Ono što sve proizvodimo plasiramo na stol. Sir je ovčji, kvalitetan domaći. Tu su ravioli sa škorupom. To vi sve radite? Da. Živjeli! A moji sljedeći domaćini odličan su primjer kako iz garaže ne mora izaći samo savršen automobil, već i odlično vino. 2010. godine smo krenuli sa marketingom i sada, evo, nakon 11 godina smo na 37 hektara i 150.000 boca. Ljudi se uvijek uz vino puste i uživaju. Kao što svaka nezaboravna avantura kreće od čaše, tako i istarsko područje Buja ima mnoštvo toga za pohvaliti se. Baziramo se na Malvazi, Istarskoj, Teranu i Muškatu, no imamo i druge neke sorte od kojih neke još nisu ni na tržištu. No još je jedna istarska kapljica zlata vrijedna. Ona stara čak 2000 godina. 10 kilometara od Pule smjestio se Vodnjan, centar kvalitetnog maslinovog ulja. Tehnologije su se promijenile, način berbe, vrijeme berbe, skladištenje, sve je to sasvim drugačije od onoga što je recimo bilo prije možda i 10-15 godina. Maslinovo ulje se sljubljuje sa svakim jelom i to može ići od salate pa do deserta. U okolici Vodnjana pronaći ćete i najviše najljepših simbola Istre i Mediterana. Kažuni, okrugle četvrtaste kamene kućice, remek dijela su prastara arhitektura. I nećemo pogriješiti kada kažemo da je apsolutno nebitno na koju stranu ovog poluotoka krenuli. U zemlji tartufa i vina, velog jože i boškarina, sve je moguće. Na vama je samo da izaberete.